Hvaljen Isus i Marija. Draga braćo i sestre, da bi ostvario djelo spasenja, Bog ne djeluje sam, nego izabire, poziva i šalje ljude. Među njima je bio i sveti Franjo Ksaverski, zaštitnik misija čiji spomendan danas slavimo, a koji je kao neumorni propovjednik život proveo u nepoznatim i opasnim krajevima Dalekog Istoka, vođen krilaticom: evo me, Gospodine, što hoćeš da činim? Pošalji me kamo god želiš. Možemo slobodno reći da su istim duhom bili vođeni i prvi misionari u povijesti crkve. Dvanaestorica apostola koji Isus u današnjem evanđelju poziva i šalje k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Netko bi mogao postaviti pitanje: kakva je to družina? Odgovor bi mogao biti nevjerojatna u punom smislu te riječi. Naime, teško je povjerovati, kad promatramo tko su bili i kakvi su bili apostoli, da bi itko od nas dao svoj pristanak ili suglasnost na ovakav Isusov izbor. Na popisu se nalaze različiti ljudi. Na primjer, s jedne strane tu je Matej Carinik, koji je od svojih sunarodnjaka skupljao novac za rimske okupatore, a s druge strane tu je Šimun Kananac, ratoborni protivnik Rimljana. Prema tome, suradnik neprijatelja i njihov protivnik pripadaju istoj skupini. Apostolsku družbu čine ljudi različitih naravi, društvenog položaja, obrazovanja, zanimanja, očekivanja. Nisu to savršeni uzori pobožnih, svetih i čistih kršćanskih junaka, kako mi često zamišljamo takve ljude. Gledajući našim ljudskim očima i mjereći našim ljudskim mjerilima, ova skupina ljudi, skupljena, što bi netko rekao, s brda s dola, jedva bi se mogla održati zajedno, a kamoli ostvariti neki zajednički cilj, da nije Isus onaj koji ih drži na okupu. Drugim riječima, ono što apostole čini apostolima je prije svega njihovo prijateljstvo s Isusom Kristom. Koja je zadaća apostola? Govoriti ono što je govorio Isus i činiti ono što je činio Isus. Ništa manje i ništa više od toga. To je moć koju su primili od Boga. I zato se nitko nema pravo uzdizati na druge, niti se time hvaliti. Ali isto tako, nitko nema pravo tu moć zbog ljenosti ili straha prešutjeti ili zatajiti. To ne vrijedi, valja istaknuti, samo za apostole, nego za svakog vjernika, za svaku krštenu osobu, za svakog kršćanina. Nitko ne može reći da se to na njega ne odnosi, da se to na njega ne tiče, da to nije njegova stvar. Zašto? Zato što svatko može i voljeti, i ljubiti, i služiti drugome. Da ne može, zar bi Isus to od nas tražio? Moć da ljubimo kao što je ljubio Krist dobili smo na krštenju, ali se ona potvrđuje i jača molitvom i drugim sakramentima. Braćo i sestre, svatko od nas je pozvan da sudjeluje u Božjem dijelu spasenja. I što više čovjek može od toga poželjeti, što ga više može ispuniti, čemu se više od toga može radovati. Što ljepše može izreći od riječi svima nama, vjerujem, vrlo dobro poznate pjesme. Krist jednom stade na žalu,
tražiti ljude za velika djela, da love srca božanskom riječi. O Bože, zar si pozvao mene? Tvoje usne moje rekoše ime. Svoju lađu sad ostavljam žalu, od sad idem kamo šalješ me ti. Amen.